Iskustva s Akademije za ravnatelje mogu opisati s tri riječi. Potpora, edukacija i znanje. Tri riječi s kojima bih opisala radionice su radno zabavne, upotrebljive, motivirajuće. Tri riječi. Poučno, zabavno, potrebno. Tri riječi kojima bi opisala iskustvo na Akademiji za ravnatelje i ravnateljice su sadržajno, konkretno i primjenjivo. Na Akademiji za ravnatelje stekla sam nova znanja, vještine, spoznaje i dobila konkretne informacije o poboljšanju svoga rada. Glavna misao koju nosim s Akademije je kako biti dobro osposobljen ravnatelj za vođenje i upravljanje, te kako biti poveznica svim dionicima odgojno-obrazovnog sustava. Glavna misao sa ove Akademije je da bez zajedničkog rada i truda svih dionika škole definitivno neće biti rezultata. Glavna misao koju ja nosim s Akademije je škola budućnosti s fokusom na potrebe učenika, djelatnika i društva u cjelini. Puno novih prilika za činjenje škole boljim mjestom za učenike i nastavnike. Osnovna pouka koju nosim s Akademije je da u školi treba uspostaviti dobru kvalitetnu komunikaciju i odnose, te precizno izraditi školski kurikulum u kojem su na prvom mjestu zadovoljni učenici. Poručila bih budućim sudionicima da je Akademija jedno novo životno iskustvo gdje ćete uz kvalitetne predavače dobiti snagu da budete pokretači pozitivnih promjena u svojim školama. Poruka sljedećim generacijama je uključite se. S radionica ćete izaći materijalno, ali i emocionalno puno bogatiji. Budućim sudionicima Akademije preporučujem edukaciju u kojoj će se osjećati ugodno, a po završetku će moći osmisliti nove ideje u organizaciji i radu kako bi škola bila prepoznatljiva. Akademija za ravnatelje je jedna od najboljih i najvrijednijih edukacija na kojoj sam ja bio u posljednjih nekoliko godina. Uključite se kako bi mijenjali sebe i klimu u svojoj školi. Naučila sam kako poteškoće ne moraju nužno biti prepreke, već fantastične prilike. To je moja misao vodilja i ujedno moja poruka svim budućim sudionicima.